Nakon toga ćete mi postaviti ovo pitanje i onda ću vam na njega moći puno konkretnije odgovoriti. Ali ima jedna vrlina, kažu da nekad nije dobro hvaliti sam sebe, ali ja ću sada to ipak napraviti. Postoji jedna vrlina koja me krasi, a to je strpljenje. A strpljenje je ono što nam u ovoj situaciji treba. Razum, strpljenje i svijest. Da kad je neko 8 godina stvarao okove u koje je zarobio Hrvatsku, te okove možda nije moguće probiti u 24 sata, za to treba malo više vremena. Malo više vremena, malo više razumijevanja, malo više svijesti, a najviše od svega strpljenja. I znati koji ti je cilj. A cilj je da ova zemlja bude bolja. Onog trenutka kad stavimo van snage odluku o imenovanju glavnog državnog odvjetnika, Hrvatska će biti bolja. I za sve one koji se boje, neće nastati pravna praznina. Glavni državni odvjetnik, odnosno sada glavna državna odvjetnica, ima zamjenike koji po rasporedu mogu preuzeti i obavljati tu dužnost. Ako smo godinu dana bez ravnatelja USKOK-a, a kazneni postupci se vode, onda ni ovo neće biti problem. U krajnjoj liniji i prazna stolica je bolja od Turudića na čelu glavnog državnog odvjetništva. A činjenica da smo maknuli članak 307a iz kaznenog zakona je nešto što mislim da bi čitava hrvatska javnost trebala pozdraviti. A onda možemo razgovarati i o nekim drugim stvarima. Ne mora vlada predlagati zakone. Tu ovlast ima svaki saborski zastupnik. Pa se onda možda dogovorimo i oko nečeg drugog, oko nečeg trećeg, a onda možda dođe i do formiranja vlade. Ali ako pogledate neke druge zemlje, zadnji put kad sam ovdje govorio o tome, bio je kolega iz Bosne i Hercegovine, ajmo se ne uspoređivati sa Bosnom i Hercegovinom, ali ako pogledate Njemačku, tamo su pregovori oko sastavljanja vlade trajali preko 3 mjeseca, u Nizozemskoj u ovom trenutku traju 6 mjeseci, Belgija je pregovore imala 1-4 mjeseca. Ne vidim zašto bi u Hrvatskoj bio problem što 6 dana nakon što su održani izbori, a još uvijek nisu proglašeni službeni rezultati, mi nemamo dogovor oko parlamentarne većine. Dakle, strpljenje i rad.